U Hrvatskoj je zabilježena prva smrt od cjepiva, ili točnije prva smrt koja je vjerojatno povezana s cjepivom. Tako je Hrvatska agencija za lijekove stručno definirala slučaj zdrave 33-godišnje muške osobe koja je preminula još u ožujku 12 dana nakon cijepljenja AstraZenecom. Muškarac se cijepio na području Siska, gdje su stradali u potresu bez obzira na godine starosti i imali prioritet u cijepljenju. Neposredni uzrok smrti je pojava tromboze, to je krvnog ugruška, a Halmed kaže kako je to jedini takav prijavljen slučaj u Hrvatskoj, premda zgrušavanje krvi jeste navedeno kao jedna od mogućih nuspojava kod AstraZeneca i u Europi je zabilježeno nekoliko stotina takvih slučajeva, ali bez smrtnog ishoda. Međutim, zašto je Halmedu trebalo čak 9 mjeseci da utvrdi uzrok smrti, dok je primjerice Slovencima trebalo tek 3 mjeseca, to nas je zanimalo. Budući da se radilo o netipičnoj kliničkoj slici, bilo je potrebno, kako ste sami rekli, prikupiti opsežnu medicinsku dokumentaciju, ali i također uključiti vanjske stručnjake, kolege na području hematologije. Ili sve moglo biti ranije? Ranije sve učinjeno najbrže što je bilo moguće napraviti. Potrebno je napomenuti da slučaj da prijava sa smrtnim ishodom u Sloveniji dogodila se kada je već bilo poznato da vektorska cijepiva uzrokuju ovu vrlo rijetku nuspojavu i kada su već izdane preporuke za njegovo otkrivanje i liječenje. Premda je iznimno rijedak slučaj da kod zdrave osobe tromboza uzrokovana cjepivom dovede do smrti, sasvim sigurno će i ovaj slučaj biti gorivo za raspirivanje antivakserske vatre. Halmed kaže da se na svakih pola milijuna ljudi cijepljenih AstraZenecom može dogoditi ovakav slučaj, što je vjerojatnost od 0,002%. Ali tko se do sad nije uvjerio u učinkovitost cjepiva, tko ne vidi brojke i postotke koje izlaze iz bolnice i mrtvačnica, teško će to mišljenje ikada promijeniti, a pogotovo nakon ovog slučaja. Tim više jer ovo vjerojatno neće biti i jedina utvrđena smrt od cijepljenja u Hrvatskoj. Halmed vodi još 36 takvih postupaka. Kristina Čirjak. 33-godišnji Siščanin je nakon cijepljenja dobio temperaturu, a 9. dan bolove u abdomenu. Umro je 12 dana nakon prve doze AstraZeneca. I sada je potvrđeno, bila je to nuspojava od cjepiva. Mladić je dobio sindrom tromboze s trombocitopenijom. Bilo je prilično jasno već u startu po slijedu događaja onog što je opisano u javnosti, kako je slijed događaja išao, da je to najvjerojatniji uzrok. Kod tih cjepiva se desi. Kod nekih ljudi iz nekog razloga, slučajem, ko zna zbog čega, desi da taj S-protein koji treba pobuditi imunološki odgovor ne ostane zarobljen na površini imunoloških stanica, nego se otpusti u cirkulaciju. Bilo je to u ožujku kada je cijepljenje tek počelo i kada su prednost imali građani s potresom pogođenih područja. Tada još službeno vektorska cjepiva nisu dovedena u vezu sa sindromom tromboze s trombocitopenijom. U Europi je do sada na 69 milijuna doza 624 prijava sumnji na taj sindrom. Nažalost, u takvim slučajevima ne može se predvidjeti i nitko ovakav događaj nije mogao ni u bilo kakvim studijama pronaći jer je toliko rijedak. Samo kod ovog glavnog simptoma o kojem razgovaramo, a to je tromboza, preko stotine tisuća puta imate više tromboza kod ljudi koji su prebolili bolest i od toga umrli, nego onih koji su cijepljeni i možda se dogodio u nekoliko vrlo rijetkih slučajeva i taj, nažalost, smrtni ishod. 14 zemalja je bilo privremeno zabranilo njegovu uporabu, ne i Hrvatska. Je li pogrešno to što smo se najviše kladili na AstraZeneca? Da imamo sad podatke kako imamo, možda bi drugačije razmišljali. AstraZenecom se ne cijepi u Danskoj i Norveškoj, dok se u Hrvatskoj malo traži, kažu HZJZ-u. Jesmo li tada trebali povući AstraZeneca kada su još neke zemlje povlačile? A osobno, ako mene pita to, ako postoji izbor nečeg drugog, ja bi se bio odlučio da preferiram nešto drugo. Ali, druga cijepiva? Da, ali to je tako, stvar svake sredine da odluči za sebe. Generalni zaključak apsolutno stoji da je neizmjerno puna veća korist, da rizik postoji, ali kad usporediš dva rizika, izvjesno je što je povoljnije i što je manje.
U Hrvatskoj su do sada prijavljene 43 sumnje na smrti izazvane cjepivom. 32 slučaja se još istražuje, 11 ih je odbačeno, jedna potvrđena smrt. Od toga se 21 upitna smrt odnosi na cjepivo Pfizer, 8 na AstraZeneca, 2 su slučaja koja bi mogla biti povezana s Modernom i jedan uz Johnson & Johnson. I kada bi sve te smrti bile povezane s cjepivom, radilo bi se o 0,002% u odnosu na broj doza utrošenih u Hrvatskoj. Sve ove nuspojave koje dolaze danas sa procjepljivanjima iz kojih smo zapravo bombardirani podacima iz dana u dan, ipak su daleko manje, čak i 10, 20 i više puta će se razvijati puno, puno manje ukoliko je pacijent cijepljen nego ako ima i aktivnu COVID infekciju. U SAD-u je do sada na 459 milijuna doza prijavljeno 10.128 sumnji na povezanost cjepiva sa smrtnim ishodom, što je 0,002%. Potvrđeno je 6 slučajeva povezanosti i to sa cjepivom Johnson & Johnson, s kojim se cijepila i mlada Slovenka koja je umrla od posljedica moždanog udara za manje od 2 tjedna nakon što je cijepljena. Želim građanima poručiti da je neophodno shvatiti da ovakvi vrlo rijetki slučajevi su slučaj kod pojedinaca koji se ne događaju kod većine i kod standardnih postupaka kod cijepljenja. 33-godišnjak iz Siska je najmlađa osoba za koju se istraživao uzrok smrti nakon što se cijepio. Ostali preminuli su stariji od 48 godina.